Ne, radi se o jednoj tehničkoj zapravo ispravci, zato što je ona prije svega definirana u prostornom planu. Znači, mogućnost znači, postrojenja za termičku obradu je definirana u prostornom planu i to izvan građevnog područja, odnosno izvan zone GUP-a, tako da se ovdje radi o nekom tehničkom, ajmo reći, ispravku, a čak i da ga nema u izmjenama GUP-a, opet je prostorni plan grada Zagreba, plan višeg reda i on je zapravo na snazi, čak i kad je kontradiktoran sa nekim odredbama GUP-a. Tako da u tom smislu ništa tu nema nekakvih promjena. Mi, s obzirom na zaključak gradske skupštine, i dalje idemo u javnu nabavu za studiju izvodljivosti koja bi pokazala da li se isplati da grad Zagreb sam radi postrojenje za termičku obradu i kako bi ono bilo i gdje bi ono bilo. Naravno, uz jedini uvjet kako bi to uopće moglo biti teoretski jest da se u isto vrijeme ne samo proizvodi električna energija, nego i toplinska energija koja bi onda putem sustava centralnog grijanja vrelovodima se znači dostavljala kućanstvima. Tako da u isto vrijeme ta toplina ne bude nekakva štetna toplina koja odlazi u okoliš, u smislu otpadna toplina, nego da se koristi za centralno grijanje. To je i dalje znači, u procesu pripreme za javnu nabavu, tako da u tom smislu niti smo donijeli odluku da nećemo, niti smo donijeli odluku da hoćemo, to sve ovisi o studiji. Da, sam se objavila baš ono, tako da sam krivo nešto pročitalo. Pa evo, drago mi da mogu razjasniti, radi se o tehničkom ispravku, jer ponavljam, po zakonu niti se takvo postrojenje ne mogu raditi u građevnom području za koje vrijedi GUP, a za prostorni plan vrijedi za ostatak grada Zagreba koji nije u zoni GUP-a. A što se tiče zelene akcije, znate da već 10 godina nisam u zelenoj akciji, tako da naravno da imamo nekad stave oko kojih se ne slažemo, što je, mislim, i normalno.